Hrvatskoj. Prvo, žao mi je što svjedočimo o takvim događanjima i to prvo nema nikakve veze sa sportom. Prvo gotovo zato što nakon uspjeha naše nogometne reprezentacije na svjetskom prvenstvu, nakon uspjeha znači na Ligom nacija, ovo je jedno događanje što svakako moramo osuditi svi zajedno. Čula sam se sa ministrom, kolegom ministra sporta iz Grčke. Izrazila sam sućut i zajedno smo osudili ovako događanje, odnosno ovako nasilje. I ono što smo i razgovarali je da sport potiče upravo i promovira zajedništvo, fair play, jedan natjecateljski duh, predanost, i da je to upravo ono što Ministarstvo turizma i sporta radi na edukaciji mladih i djece i radi na takvoj promociji, i upravo zato i ulažemo u sportsku infrastrukturu, da sport bude dostupan svim građanima, ali i naravno i djeci i mladima. I još jedanput moram reći da mi je izrazito žao i da takva ovoga događanja što se dogodila se u Grčkoj nemaju veze sa sportom.